Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV Split. Nakon što je u protekle 2,5 godine riješen problem na 8 crnih prometnih točaka dionice državne ceste D8 kroz Podstranu, napada se novih 7 kojima će se povećati sigurnost, ali olakšati život lokalnom stanovništvu i njihovim turistima. Najavio je to u Podstrani ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, ističući kako to nije konačno rješenje za problem s kojim se svi susrećemo na Jadranskoj magistrali kroz Podstranu. Konačno rješenje bit će nova cesta od Solina preko Dugog Rata do Omiša. Naime, magistralom kroz Podstranu u ljetnim špicama dnevno prođe i 55.000 vozila, zbog čega je to najprometnija cesta u Hrvatskoj. Ministar Oleg Butković sudjelovao je na radnom sastanku s načelnikom Podstrane i čelnicima Splitsko-dalmatinske županije. Zahvaljujući dobroj suradnji općine i Hrvatskih cesta od posljednjeg zajedničkog sastanka napretka itekako ima, a jedna od najprometnijih dionica je upravo D8, gdje za vrijeme sezone dnevno prođe i 55.000 vozila. Upravo na toj dionici ministar poručuje učinjeno je 8 intervencija. U tom smislu smo tada pred 2,5 godine razgovarali o svim tim intervencijama što treba napraviti na državnoj cesti, budući da postoji dobra suradnja između općine Podstrana i Hrvatskih cesta, u smislu da općina pripremi projekte, ide u izvlaštenje, a Hrvatske ceste to stavljaju u svoj plan pa onda to realizira. Evo, nakon 2,5 godine tih 8 projekata, tih 8 intervencija je učinjeno na državnoj cesti, a ono što smo i to smo vidjeli. Načelnik općine Podstrana ističe gdje su kritične točke koje su dijelom sanirane. Ministar došao, saslušao, s obzirom da je stvarno najprometnija prometnica u Republici Hrvatskoj, ona vapi za svim mogućim intervencijama i ministar je dao nalog odmah Hrvatskim cestama, tu su bili ljudi Hrvatskih cesta, da se to stavi u njihov plan za 2017. godinu i kao što znate, kao što se mnogi od vas izvještavali, kroz 2017. i 2018. ti su projekti realizirani i autobusna stanica i 4 razgrsce. Detektirali smo gdje su ti problemi, gdje je najveća količina prometa, što bi se moglo napraviti i da sve te projekte, 2 projekta su pred samim ishođenjem građevinskih dozvola, dakle pokrenut je postupak izvlaštenja, to je križanje Pavićeve i Starčevićeve sa D8 i križanje Kaštelančićeve sa D8, a 4 koja smo također pokrenuli križanja, to su isto također 4 velika križanja, to je križanje Poljičke ceste iz Zvonimirove, gdje smo sa Zvonimirove mi napravili vlastnim sredstvima određene zahvate u prostoru. Nastavlja se tako provedba i novih planova, sve s ciljem povećanja sigurnosti kako lokalnog stanovništva, tako i za sve goste. Ministar poručuje kako bi konačno rješenje bila izgradnja željno iščekivane brze ceste. Ono što smo razgovarali danas je da su u pripremi novih 7 projekata kako bi se još na preostalim dijelovima državne ceste uspjelo intervenirati u smislu i povećanja sigurnosti prometa i naravno bolje funkcioniranje lokalnog stanovništva i svih onih koji prolaze državnom cestom. Naravno, to nije dugoročno rješenje i nije konačno rješenje. Konačno rješenje je nova prometnica koja će spojiti Solin, Dugi Rat i Omiš. Ta cesta je naravno prioritetna. Mi ćemo sutra sa županom i gradonačelnikom Splita razgovarati jer mjesečno imamo sastanke oko tih velikih prometnih projekata. A jedna od tema sastanka je bila i pomorsko dobro. I budući da Ministarstvo mora ima određeni fond sredstava za financiranje županijskih luka i naravno van lučkog područja, što nije u obuhvatu lučkih uprava, nego je takozvano van lučko područje, tako da je načelnik ima ovdje određenih projekata koje će kandidirati. Naravno, budući da postoje sredstva, mi ćemo mu tako jedno financiranje i odobriti. Ukupno se planira još 6 projekata vrijednih 20 milijuna kuna za koje se načelnik nada da bi svi mogli biti gotovi do 2021. godine. Još 3 križanja, znači ovdje gdje je ulica Mile Gojsalića, ovdje gdje idete put općine Podstrane. Zašto ovdje put općine? Jer ovdje gori smo u postupku ishođenja lokacijske dozvole za novu školu za 500-600 učenika sa velikom dvoranom i u ulici Mislavoj. Znači ukupno vrijednost tih 6 projekata sa sanacijom okuke Lav. Dakle, tu dolazi zbog jednog slijeganja i klizišta, dakle, to je crna rupa. Sva ta dokumentacija je u raznim fazama ishođenja i vrijednost svih projekata je oko 20 milijuna kuna. Općina Podstrana itekako brine za svoje mještane i nastojimo osigurati sve potrebne uvjete za kvalitetan suživot. A s obzirom na navedeno, zasigurno će uskoro i odgovoriti na sve izazove turističke sezone, gdje se brojke penju preko 62 tisuće vozila, dakako sve s ciljem povećanja sigurnosti u prometu na korist svih.
U ovoj školskoj godini Splitsko-dalmatinska županija realizirala je projekt energetske obnove 4 osnovnih i 1 srednje škole, a župan Blaženko Boban najavio je nastavak energetske obnove predškolskih ustanova. Projekt je vrijedan ukupno 21 milijun i 700 tisuća kuna, od čega će se 45% sufinancirati iz fondova Europske unije. U ovoj školi do sada više neće fijukati bura, neće hlapati prozori, niti buka ometati nastavu. Zimi je bilo teško postići sobnu temperaturu. Danas je rad i učenika i nastavnika ugodniji, ali i zdraviji. U školi se je obnovila potpuno fasada, ravni krovovi. Znači, dobili smo novu termo i hidroizolaciju. Obnovili su se potpuno novi prozori, dobili smo PVC, imali smo drvene stare prozore i LED rasvjetu. Rekli su mi da mogu poći u penziju, da neću nijednu ovu promijeniti svjetiljku na LED rasvjeti, što nama je to bilo svake godine negdje 10 do 17 tisuća kuna vrijednosti, znači sad znate koja je tu ušteda. Zatim ono što nam je isto velika stvar, mi puno manje imamo buke, a znajte da je to zagađenje bukom jedno značajno zagađenje koje utječe na naš živčani sustav. Prije obnove je bile prije svega hladno, zimi, puhale, nije se moglo dobro čuti, rasvjeta je bila slaba, a sada je sve suprotno od toga, toplije je, rasvjeta je baš odlična i naš rad sa učiteljima je jako ugodan. Osim Omiša, obnovljene su osnovne škole u Sinju, Postirama na Braču i Dicmu, te srednja škola u Vrgorcu. Sve su škole prema energetskom certifikatu prešle u visoki A ili B razred i bilježe i do 50% smanjenje emisije CO2. Na svih 5 lokacija radovi su počeli prvim danom prosinca i završili u roku. Radove su obavljale lokalne tvrtke, a sve je prošlo bez jednog incidenta. Znači, rok za provedbu je bio 18 mjeseci. Tako da evo, odlikaši su na vrijeme završili i nadam se i ovom sljedećem ciklusu da će biti tako. Što se tiče vaše županije, mi smo u ovom sljedećem pozivu za javne zgrade stavljeni kao stručna podrška, znači promijenili smo tu partnersku ulogu, ali se nadam da će naša suradnja i dalje ostati na ovoj razini koja je do sada bila. Ja se nadam da će i nama starijima doći do svijesti ono što kod djece se već polako primjećuje, a to je da energija nije beskonačna. Da briga o potrebitima u društvu i energija i zaštita okoliša moraju biti primarna svima nama koji obnašamo odgovorne dužnosti. Tako se ponašamo i nadamo se da u sljedećem ciklusu od nekih 3-4 godine ćemo mi gotovo pa sve ustanove na području Splitsko-dalmatinske županije kojima mi upravljamo obnoviti, energetski obnoviti. Veliko je ovo obećanje, a da se misli ozbiljno, dokaz je raspisani natječaj za 5 novih objekata u županiji, a čiji bi radovi trebali krenuti za nekoliko mjeseci. U drugom ciklusu smo dobili prometnu školu u Splitu, učenički dom u Splitu, srednja škola u Imotskom, područna škola u Radošiću i u Sinju, osnovna škola u Hanu. Moram reći također da taj novi ciklus je 21,7 milijuna kuna. Bespovratna sredstva EU za obnovu škola iznosila su oko 40% ukupnog troška, pa je u procesu prijave veliku ulogu odigrao Fond za energetsku učinkovitost. Jednu partnersku ulogu prijaviteljima, gdje smo mi zajedno sa svim prijaviteljima obradili, pripremili sve te dokumentacije, pozive, projektne predloge koji su se predali. 231 izjava o spremnosti našeg sektora je dana korisnicima i prolaznost je bila 97% nakon evo naše partnerske uloge. Mi očekujemo da će više od 80% škola na vrijeme biti gotove, te se nadam da i one koji će malo kasniti da će se naći nekog prostora da im se još odobri da završetak. Obnovljene zgrade više štede, više vrijede, a ušteda na ovim projektima varira od 50 do čak 85% do sadašnjih računa za struju i vodu. Dakle, neke škole su bile u izrazito lošem stanju, nisu imale ni minimalne tehničke uvjete da bi zadovoljile školski standard, tako da ono što je i ravnateljica rekla, na papiru čak i u izračunima možda će to i odstupati tako značajno, ali neki elementi se nisu mogli ni projektno ni i prikazati koliko je stanje bilo loše, budući da ne samo da vam puše kroz prozor, nego je taj prozor bio potencijalna opasnost za učenike da ti pantine otpadnu do kraja i nekoga ne poklopi po glavi.
Osnovna škola Marka Marulića u Sinju kroz ovu je mjeru ugradila i rampe za osobe s invaliditetom, a svim je školama uređena i fasada te vanjski izgled zgrade. Drugu godinu zaredom na sveučilišnom kampusu u Splitu 22. i 23. ožujka održat će se festival Vino Dalmacije. Evo najave. Svi oni koje zanima što je to dobro dalmatinsko vino, kako se poslužuje i u njemu uživa, ovaj bi vikend trebali do restorana Kampus na studentskom kampusu u Splitu. Festival osim izložbenog ima i edukativni karakter, te okuplja vinske i ugostiteljske znalce cijele regije. U organizaciji našeg udruženja regionalnog vina Dalmacije i sveučilišta u Splitu gradimo jednu dalmatinsku vinsku feštu. Ove godine imamo 47 vinara dalmatinskih iz naše 4 županije u suorganizaciji sa županijama. Ove godine je gost regija Vinistra. Vjerujemo da gradimo jednu priču koja će s godinama biti sve snažnija. Kao i svaki turist, kao i svaki građanin Hrvatske, naravno da volim vino. Evo, manifestacija je već drugi put se odvija tu u našoj županiji. Znači u Splitu Hrvatska gospodarska komora je suorganizator ove značajne manifestacije. Ona je značajna utoliko zato što povezuje sve 4 dalmatinske regije, znači pod jednim zajedničkim nazivom Vino Dalmacije. Zbog čega Vino Dalmacije? Evo, zadnjih godina smo svjedoci koliko uopće je ne rast turista i turizma i samim time naši gosti koji dolaze u našu destinaciju, puno mikroregija doista njima nije prepoznatljivo za nekakvo brandiranje. Priča o Dalmaciji, priča o vinu, polju, Mediteranu. Upravo je i ovaj festival manifestacija koju podupire i novi studij na Splitskom sveučilištu. Ponovno smo utemeljili odjel, odnosno studij mediteranskih kultura, davajući apostrofirajući praktički vinogradarstvo i maslinarstvo. To je ono što nama treba. Imamo zahtjeve već od brojnih poljoprivrednika gdje bi svoju djecu zapravo slali na te studije, a time mislim da dajemo i perspektivu mladim ljudima upravo za ovaj naš kraj. Već je prvi festival privukao brojnu publiku i zaljubljenike u vino, studente, nastavnike, hotelijere i enologe. Festival je odlična prigoda za ostvarivanje poslovnih kontakata, pa je dio programa rezerviran samo za poslovnjake. Tu su i radionice, u enologiji toliko rijetke, pa stoga i dragocjene. Uz sami festival izložbu vina imamo i radionice koje su vrlo interesantne, 7 radionica ove godine u 2 dana, jer naš taj festival je ipak jednog poslovnog stručnog smjera, tako da su i te radionice edukativne, to je upravo što po nama vinarima fali. Riječ je o jednom drugačijem festivalu jer su organizatori sami vinari. Ovaj put i vinari humanitarci. Petak i subotu imamo i cooking show. Naša 3 kuhara, Zirojević, Pažanin i Braco Sanjin, kuhaju u dobrotvorne svrhe. Znači, kompletan prihod od cooking showa ide udruzi Maestra, Domu Maestra. Ova manifestacija nije tek jedan poduzetnički projekt, već za cilj ima promovirati proizvodnju vina u Dalmaciji te sudjelovati u kreiranju zakonodavnih okvira u području poljoprivrede. Vino je sve važnije i u grani turizma. Intencija je da imamo 4 regije hrvatskih vina, pored Dalmacije, Istre, Slavonije i tako dalje. Znači, to su da imamo 4 doista jaka značajna, a jedan od interesa, kao što ste sami spomenuli, je enogastronologija. Znači, pored kulturne baštine koju imamo, UNESCO gradova i tako dalje, moramo baštiniti i našu enogastronologiju. Da ne spominjemo naravno sada vino, ali iza vina imamo još i maslinarstvo i puno, puno naših autohtonih proizvoda koje možemo dignuti na jedan veći nivo. Festival počinje u petak i traje do subote u restoranu Kampus. Ulaznica je 50 kuna, a uključuje degustaciju i uživanje u specijalitetima renomiranih dalmatinskih šefova. Mladi splitski pjevač Roko Blažević osvojio je srca struke i publike pobjedivši na Dori. Pjesmom The Dream predstavljat će Hrvatsku na izboru za pjesmu Eurovizije koji će se održati u Tel Avivu 14., 16. i 18. svibnja. Prije puta na važno natjecanje za mladog glazbenika upriličen je prijam u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Za točno 2 mjeseca Roko će izaći na pozornicu Eurosonga u Izraelu. Priprema se koliko mu obveze dopuštaju, a još ne želi otkriti detalje oko kostimografije i nastupa. Svakako, još uvijek mi razrađujemo taj cijeli koncept. Spremamo nešto stvarno na visokoj razini, sad imamo još bolje uvjete u Izraelu, tako da
bit će to zadovoljavajuće, siguran sam. A spremamo i neke suvenirčiće iz Splita, nešto ovako tipično za naše podneblje, povezano uz našu pjesmu, tako da mislim da će se to svidjeti to svima tamo. Danas smo imali čast primiti Roka, prije svega želim mu čestitati od srca na osvojenom prvom mjestu. Interesantno, najveći konkurent mu je bila opet iz naše Splitsko-dalmatinske županije, što znači da Splitsko-dalmatinska županija, onaj glas koji je bije da pjevačke talente njedri, uistinu je točna. Veseli me to, veseli me i za njega i za sve mlade talente, posebno kod Roka, jer je u konačnici i učenik naše četvrte gimnazije ovdje u Splitu, i to jako kvalitetan učenik, dobar. Trenutno treme nema, no spreman je na malo nervoze uoči puta, kao i prvog izlaska na generalnu probu. No dok ne otputuje, škola je na prvom mjestu, tako da priznaje, ne razmišlja još o nastupu previše. Kladionice i te ankete pratim tu i tamo. Mislim da Hrvatska na kladionicama ne pozicionira baš najbolje, ali to je onako, mislim da kad počnu probe i kad počnu dolaze snimke sa probe iz Izraela, mislim da se to sve da promijeniti, da to stalno ide gore dole, tako da o tom potom. Po mnogima pjesma Žaka Haudeka The Dream zvuči mnogo bolje na hrvatskom jeziku. Roko kaže da još nije pala konačna odluka hoće li se u Izraelu izvesti na hrvatskom ili engleskom. Ja volim jednako i hrvatsku i englesku verziju. Znam da eto dosta stranaca voli taj prebačaj s engleskog na hrvatski, tako da se zbog toga još mislimo šta ćemo. Ali kako god da se odlučimo, stvarno ćemo dati sve od sebe i eto, smatram da stvarno nećemo nikog razočarati, to je to. Ja se nadam da ono što mi kopiramo kao izvrsnost Izraela, da će ovaj put Izrael kopirati izvrsnost od Roka Blaževića na Eurosongu, i u to ime mu želim sretno ime cijele Splitsko-dalmatinske županije i da pokaže Izraelcima kako smo mi jako moćni i izvrsni, onako kako su oni u centru izvrsnosti dobri. U Izrael hrvatska ekipa kreće 6. svibnja, već su dan nakon prve probe, kad dolazi i stručni žiri. Finalna večer održat će se 18. svibnja u Tel Avivu. Ulaznice za prve redove stoje oko 6.500 kuna, za ostatak dvorane 3.500. Evo nas i u sportskim minutama. Treći tradicionalni turnir pod nazivom Djeca pomažu djeci održava se u Splitu i ove godine, i to na malo nogometnom terenu u Vukovarskoj ulici. Treći tradicionalni nogometni turnir Djeca pomažu djeci održava se u svrhu prikupljanja sredstava za djecu lošijeg imovinskog stanja i za djecu općenito. Ove godine sva sredstva prikupljaju se za dječji odjel splitskog KBC-a. Mi smo na našem sastanku u malonogometnom klubu Veli Varoš donijeli odluku da sva sredstva i od kotizacija, donacija i sponzorstva idu upravo kliničkom bolničkom centru Split, gdje je dječji odjel. Znači za poboljšanje uvjeta i liječenja i ostalog što bude tamo u bolnici. Ovo je već treće izdanje ovog turnira, a evo kako je to izgledalo od samih početaka. Na prvome smo imali bili pastoralno vijeće. Tu smo bili ja, gospodin Stipe Pletikosa, Mihajl Jelavić i ostali na tom pastoralnom vijeću. I ja sam čisto onako rekao, ajmo organizirati neki turnir pa da pomognemo nekim obiteljima u Varoš. Hvala Bogu, pomogli smo i zato smo ponosni i prošle godine i 2017. godine. Znači ovo je sad treći. I tako je on sad postao tradicionalan. Možemo se isto pohvaliti da je i predsjednica Republike Hrvatske nam je svake godine pokroviteljica. Nadamo se i ove godine da će prihvatiti pokroviteljstvo. Županija Splitsko-dalmatinska, grad Split i na kraju koji je jedan među najzasluženijima za ovu godinu, a to je ponosni pokrovitelj i sponzor. To je baš ovaj tu teren koji vidite. Oni su sa zadovoljstvom prihvatili kao prvog pokrovitelja i prvog sponzora. I mi smo im stvarno zahvalni u ime djece, u ime kompletne organizacije i svega. Što se samog natjecateljskog dijela turnira tiče, bit će vrlo dinamično i zanimljivo. Igraju kombinirane momčadi 2006. 2007. godište. Znači, pozvani su nogometni klub Junak koji se odazva, nogometni klub Split, Primorac i ostali klubovi, Hajduk i tako dalje. Znači, bit će 12 ekipa do 16. Jer smo dobili neku informaciju da bi se htjeli malo više prijaviti. I oni igraju prvi dan turnira na 24. travnja u skupinama. Znači, bit će 4 skupine. Prva dva prolaze, druga dva ispadaju sa turnira. Tu će biti velike nagrade za njizi, znači pekari, zlatne, srebrne i brončane medalje, ostale nagrade i tako dalje. Gdje imamo i posebne nagrade za druge, recimo, sudionike od djece.
Drugi dan turnira će biti polufinale i finale između te djece, borba za treće mjesto. I onda nastupaju veterani. Znači veterani Hajduka, veterani Solina, revijalna utakmica, veterani Primorac i Union. Znači to su treneri iz omladinske škole Primorac i Union i Split Star, Zvijezde, Pjevačke i tako dalje. Nema sumnje kako će revijalni dio turnira biti itekako zanimljiv. Biće tu osim nogometa i pjesme i plesa. Imamo isto jedno veliko iznenađenje, to su gdje su nam se od sreće baš odazvale sinjske mažoretkinje. One su inače poznate kao alkarice i evropske prvakinje u tim svojim plesovima i izvedbama. Mi smo im ovim putem zahvaljivam se što će prisustvovati tom turniru. Prvi dan će biti mlađe pionirke, mislim 2007. 2008. godište, koji će svečano otvoriti manifestaciju sa svojim koreografijama i tako dalje, a drugi dan će biti seniorke na zatvaranju humanitarnog nogometnog turnira Djeca pomažu djeci. Dobio sam jutros informaciju da će Goran Karan zapjevat par pjesama, još sam u razgovoru s nekima drugima kojima ćemo zamoliti da zapjevaju koju pjesmu i tako dalje. Tako da se svi veselimo, da se družimo. Najavili su mnogi i udruga Torcida je najavila da će doći podržati turnir i tako dalje. Veselimo se druženju i pozivam ovim putem sve građane Splita i Sinja i Trogira i Makarske da se pridružu ovome humanitarnom događaju, jer nama je cilj i svima nama da uspijemo u ovome. Glavni cilj ovog turnira je vratiti djeci osmijeh na lice i omogućiti im bezbrižno djetinjstvo. U tome su svi složni. Lijepa inicijativa i kaže, nada se da će to i u buduće biti tradicionalno i da će se skupi značajna sredstva za djecu. Vidite ovdje da se djeca svaki dan tu na terenu, da se igraju, tako da zato i jesu tereni napravljeni da se vrati, da se djeca ponovo vrate van kada nisu samo ukušeni na igricama. I, tako da, još ako uz to možemo pomoći djeci, skupi neka sredstva još bolje. Nogometni turnir Djeca pomažu djeci održava se 24. i 25. travnja na terenu Torcida Kupa u Vukovarskoj ulici u Splitu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.